Pratite dnevnik federalne televizije. Vijesti dana. Vrućine u Europi, ponajviše Španjolskoj i Portugalu, odnijele prve živote. U Španjolskoj preminule tri osobe. Otopio se ledenjak na švedskoj planini Kebnekaise. Prihodi od neizravnih poreza u 7 mjeseci 2018. godine 4 milijarde i 266 milijuna maraka i dalje sporna raspodjela prihoda od cestarina. Tri radnika ozlijeđena u jučerašnjoj nesreći u postrojenjima Global Ispad koksne industrije Lukavac zbrinuta u Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla. Paklene vrućine koje su zahvatile Europu, ponajviše Španjolsku i Portugal, odnijele su prve živote. U Španjolskoj su preminule tri osobe, a vrhunac toplinskog vala dogodio se danas. Velike vrućine zahvatile su područja od Španjolske do Finske. Španjolske i portugalske vlasti su na povećanom oprezu od opasnosti izbijanja šumskih požara. U Portugalu mjesni mediji pišu kako bi temperature mogle biti više od onih u Dolini smrti u Kaliforniji, jednom od najtoplijih mjesta na planeti. Klimatske promjene se jasno vide u Europi. Lisabon je ovaj vikend među najtoplijim gradovima na svijetu. Dosadašnje temperature u Španjolskoj i Portugalu bile su i do 49 stupnjeva. Švedska je u srpnju zabilježila rekordno visoke temperature i borila se s desecima šumskih požara, čak i u arktičkom krugu. Ledenjak na švedskoj planini, koji je simbol svih ledenjaka svijeta, dovoljno se otopio na ljetnim arktičkim temperaturama da više nije najviši vrh u toj zemlji. Strašno je. Iz Kanade sam i nikad nisam osjetio ovakvu vrućinu ranije. Stalno pijem vode, trudim se ostati hidriran. Ovogodišnje ljeto već je donijelo sušu i šumske požare Velikoj Britaniji i Grčkoj, gdje su poginuli deseci osoba, a Švedska je upozorila na opasnost od izbijanja šumskih požara. Više od 400 vatrogasaca uz pomoć 9 helikoptera gasilo je šumski požar u turističkom kraju na jugu Portugala i evakuiralo nekoliko stanovnika, doznaje se od spasilačke službe. Najavljene su temperature do 50 stupnjeva u dijelovima središnjeg Portugala i zapadne Španjolske. Ovo nije normalno, iskreno, nepodnošljivo je. Nadam se da ovaj toplotni val neće predugo trajati. Teško se nositi s ovakvim vrućinama, čak i ovdje, u Alenteju, gdje smo naviknuti na visoke temperature. Čini se kao da zrak stoji i disanje je otežano. U isto vrijeme Europu pogađaju brojna nevremena. Najaktivnija područja bile su iznad Skandinavije, Središnje Europe i Zapadnog Balkana. Sukladno tomu, u mjestimice je došlo i do obilne kiše i bujičnih poplava koje su napravile veliku štetu. Prihodi od neizravnih poreza u 7 mjeseci ove godine iznosili su 4 milijarde i 266 milijuna maraka i veći su za 357 milijuna u odnosu na isto razdoblje 2017. godine, priopćili su iz Uprave za neizravno oporezivanje Bosne i Hercegovine. Najviše prihoda je prikupljeno od PDV-a. Samo u srpnju prikupljeno je 688 milijuna maraka neizravnih poreza, što je za 69 milijuna više u odnosu na isti mjesec 2017. godine. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine u više navrata žalila se na dosadašnji sustav raspodjele neizravnih poreza, smatrajući da joj pripada veći dio prihoda. Uprava za indirektno oporezivanje BiH rasporedila je prihode od PDV-a, carina, putarina i akciza. Prihode od putarina rasporedila je u iznosu od oko 138 miliona, po principu 59% federaciji, 39% RS-u i 2% Brčko distriktu, dok 10% ostaje kao rezerva. Ono što Upravni odbor, Savjet ministara i Parlamentarna skupština usvoji, uprava je isključivo nadležna za provođenje. Imali smo i porast prihoda od putarina, posebno zbog činjenice da smo od 1. februara 2018. godine u primjeni, odnosno primjenjujemo izmjene i dopune zakona o akcizama, gdje je putarina za izgradnju autoputeva i za izgradnju i održavanje ostalih puteva sa 0,10 povećana na 0,25 km po litri derivata. Kada je riječ o raspodjeli novca od putarina, premijer Fadil Novalić smatra da federaciji pripada više od 59% koliko joj je dodijeljeno, pa ga je vlada Federacije BiH ovlastila da od suda BiH zatraži da stavi van snage odluku o privremenoj raspodjeli sredstava od putarina. Federalna vlada traži i da Upravni odbor Uprave za indirektno oporezivanje angažuje vanjsko tijelo za reviziju raspodjele prihoda koju vrši uprava, te da dostavi kriterijume na osnovu kojih je 10. jula donesena odluka o privremenoj raspodjeli prihoda od putarina. Informacije sve moramo dobiti. Analiza od 2009. do 2018. tražili smo koliko je uplaćeno, a koliko je
federacija dobila, da se vidi da smo štefovali možda 100 miliona, ne znam, vidjet ćemo. Ne mogu doći sebi šta je gospodin Novalić uzeo sebi za pravo. Upravni odbor je mjesto gdje se donose odluke i tako će i ostati. Prikupljeni novac od putarina, 165 miliona maraka, stajao je od februara na podračunu u Centralnoj banci BiH i uslov za njegovu podjelu bio je upravo donošenje odluke Upravnog odbora Uprave za indirektno oporezivanje o koeficijentima za raspodjelu tih sredstava. Sve do 10. jula dogovora o raspodjeli nije bilo jer je Federacija BiH i tada tražila veći koeficijent, na što Republika Srpska nije pristajala. Službeno nije počela, ali se uveliko vodi. Izborna kampanja počinje za nepunih mjesec dana, ali politički subjekti već šalju izborne poruke. Mnoge smo već ranije čuli. Pojedine koalicije mijenjaju i imena, sve u namjeri da iskažu svoje pobjedničke pretenzije. Bili su donedavno Savez za promjene, a uoči početka izborne kampanje promijenili ime. Shodno tome, iz ovog opozicionog bloka i ovakve poruke građanima i biračima. Vjerujemo u pobjedu Saveza za pobjedu i naredne 4 godine ne preostaje nam ništa drugo nego da svaki dan bude dan pobjede. Snagom naših argumenata doći do svakog čovjeka u Republici Srpskoj i pokazati da narod Republike Srpske zaslužuje pobjednički ambijent. Iz protivničkog tabora vladajuće koalicije u Republici Srpskoj također iznose argumente kojima ulaze u izbornu kampanju. Danas Republika Srpska od svih izbora do danas koje je održala ulazi najstabilnije baš ovaj put. Dakle, njena ekonomija, njene javni računi, njene financije su stabilni, obaveze i izvršavanje svih obaveza kao što su čuli stabilni. Vladajući već optužuju opoziciju za izdaju. Optuženi odgovaraju. Ima su savjet za promjenu, pa vidite da doživljavaju debaklu. Svak onaj ko se stavi u službu stranaca, definitivno na kraju tog puta mora sam da bude gubitnik i da uđe sve izdaje. I očekujemo da će prije svega kampanja koja predstoji biti u okvirima potreba Republike Srpske, demokratska, bez podmetanja sa kvalifikacijama koje proizlaze iz realnog života, ne iz imaginacije. Prema tvrdnjama analitičara i novinara, izborna kampanja se neće razlikovati od prethodnih. Političar će ponovo nuditi međusobne optužbe i vašarske zabave umjesto argumenata. Ja mislim da to neće izostati hladna prasetna i toplo pivo, pjevaljke, šatori. To je nekakav klasični folklor predizborni. Nekako mi se čini da će se sada malo i pojačati, jer ljude treba nekako pridobiti, treba ih kupiti. Borba za glasove na društvenim mrežama, tvrde analitičari, još nema presudnu ulogu. Smatraju da politički subjekti ovakav vid oglašavanja još ne koriste u potpunosti, iako je to, postoje mišljenja, najbolji način da se dođe do mlađih birača i glasača. U predsjedništvu Srbije održana je sjednica Savjeta za nacionalnu bezbjednost, koju je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić žurno sazvao povodom situacije na Kosovu. Na sjednici je razgovarano o tomu kako da se zaštite srpski interesi i narod na Kosovu. Poslije sjednice direktor Kancelarije za Kosovo Marko Đurić rekao je da je analizirana političko-sigurnosna situacija, stanje u organima i službama sigurnosti i obavještajnim civilnim i vojnim službama, kao i politička i sigurnosna situacija u Srbiji i na Kosovu te široj regiji. Inače, danas istječe rok koji je Brisel dao Prištini za donošenje statuta zajednice srpskih opština. Do novih tenzija u odnosima Beograda i Prištine došlo je povodom isticanja roka koji je Europska unija dala Prištini da na osnovu briselskog sporazuma izradi nacrt statuta zajednice srpskih općina. Na sjednici Savjeta za nacionalnu bezbjednost u Beogradu razmatrane su 3 točke u svezi s političkom, sigurnosnom i vojnom situacijom u zemlji, istakao je direktor Kancelarije za Kosovo Marko Đurić. Naveo je da je Savjet usvojio određene zaključke, a da je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić nadležni službama dao odgovarajuće zadatke na sjednici savjeta. Želim posebno da kažem da smo danas razgovarali i o činjenici, dakle, da se 1930 dana ne sprovodi dogovor o zajednici srpskih opština i da je velika sramota to što danas u Srbiji moramo da razgovaramo o bezbednosti Srba na Kosovu i Metohiji, a ne o nesprovođenju briselskog sporazuma od strane Prištine i nesprovođenju garancija koje međunarodna zajednica svojim potpisom dala za briselski sporazum. 40% briselskog sporazuma, a jedna jedina suštinska obaveza koju su imali Albanci
nije provedeno u delo, a to je ustanovljenje i uspostavljanje zajednice srpskih opština. Nakon što su Vučić i Đurić iskritizirali Prištinu, povodom nepoštivanja Briselskog sporazuma oglasio se i kosovski predsjednik Hašim Tači, pozivajući sve stanovnike, institucije i strane uključene u proces dijaloga da se suzdrže od bilo kakve vrste provokacija i da se okrenu miru. Predsjednik Aleksandar Vučić je istakao da neće sudjelovati u zaštiti neovisnosti Kosova i potom poručio Srbima na Kosovu da se ne plaše i da će Srbija dati sve da sačuva mir i stabilnost. Ja molim ljude da se ne boje. Ja ću samo u jednoj rečenici da ponovim ono što sam više puta već rekao. Dakle, sve ćemo dati da sačuvamo mir i stabilnost. Gotovo po svaku cenu. Na sjeveru Kosova je mirno, no američki vojnici, kako kažu, izvode vojne vježbe na prilazu i oko jezera Gazi vode. Ne zabranjuju prolaznicima, vlasnicima vikendica da se kreću oko jezera, ni radnicima hidroelektrane da dođu na posao. Jezero Gazi vode ima strateški značaj za sjever Kosova, ne samo za 4 srpske općine, već i za albanske. U povodu obilježavanja 5. kolovoza, Dana pobjede i domovinske zahvalnosti, Dana hrvatskih branitelja i 23. obljetnice vojno-redarstvene operacije Oluja, izaslanstva Hrvatskog sabora, Vlade Republike Hrvatske i Grada Zagreba položili su vijence na zagrebačkom groblju Mirogoj ispred zida Boli kod središnjeg križa u aleji poginulih hrvatskih branitelja na grobu prvog hrvatskog predsjednika dr. Franje Tuđmana i na krematoriju kod zajedničke grobnice za neidentificirane žrtve iz domovinskog rata. No pokret centra je u povodu godišnjice akcije ocijenio da je neizostavno istinsko pomirenje na prostoru bivše države. Istaknuto je da se posljedice rata i danas osjećaju, a da istinsko pomirenje mora početi prestankom negiranja zločina i veličanja zločinaca u nacionalne heroje. U Koritniku kod Višegrada proučena je fatiha i položeno cvijeće na spomen obilježje ubijenim bošnjačkim civilima, mještanima ovoga sela. Od nekadašnjih 80 stanovnika, pripadnici paravojne formacije, osvetnici kojom je zapovjedao osuđeni ratni zločinac Milan Lukić, iz Koritnika su u lipnju 1992. godine odveli njih 57, a nakon toga ih zapalili u kući Adema Omeragića u Pionirskoj ulici. Najmlađa žrtva bila je beba od 2 dana koja je sa majkom završila u živoj lomači. Većina žrtava pripadala je obitelji Kurspahić. Koritnik je danas bez stanovnika. Većinu porušenih kuća više nema ko obnoviti. 57 mještana od ukupno 80 koliko ih je živjelo u Koritniku zapaljeno je u Pionirskoj ulici u ratnom zločinu poznatom kao živa lomača. Izgubio sam u Pionirskoj ulici, stradao mi je babo, majka, snaha, 3 djece od brata. Od 10, 11 i 12 godina. I nikad ih nisam našao, ni kosti njihove, niti hoće da nekoga da kaže gdje su. Trebalo su da idu za Olovo, slobodna teritorija bila, tako su im bar rekli. A posle toga su ih vratili s Crvenog krsta iz Višegrada u Pionirsku. 26 godina nakon počinjenog zločina porodice žrtava žive lomače tragaju za njihovim posmrtnim ostacima. Procjenjuje se da je tokom 92. godine u Višegradu ubijeno 3000 Bošnjaka. Veliki broj je strijeljan, a njihova tijela bačena su u rijeku Drinu, koja ih je između ostaloga nosila i do lokaliteta Slap blizu Žepe, odakle su ih izvlačili tamošnji mještani. Na mjestu gdje su sahranjeni danas je otkriveno spomen obilježje na kojem se nalaze imena 135 žrtava. Ubijali obično na mostu Mehmet Paše Sokolovića, bacali u Drinu, čija su poslije tijela ovi čestiti ljudi iz Slape, Žepe izvlačili iz Drine i ukopavali na ovim mjestima. Najmlađa žrtva pronađena u rijeci Drini imala je 14, a najstarija 84 godine. U postrojenjima Global Ispad koksne industrije Lukavac 3 radnika su ozlijeđena, od kojih je jedan teže, u nesreći koja se dogodila jučer u poslijepodnevnim satima. Također 4 vatrogasca su zatražila liječničku pomoć uslijed udisanja amonijaka. Zbog eksplozije jednog od spremnika došlo je i do incidentnog ispuštanja amonijske vode sa primjesama katrana u rijeku Spreču. Nakon što je tužilaštvo Tuzlanskog kantona prošle sedmice zbog učestalosti ekoloških zagađenja na području Lukavca intenziviralo istražne radnje potencijalnog zagađenja vode, zraka i tla u i oko industrijskih postrojenja u Global Ispad koksnoj industriji Lukavac, jučer poslijepodne se dogodio još jedan incident.
U Univerzitetski klinički centar Tuzla primljena su tri radnika. Jedan je primljen na kliniku za anesteziologiju i reanimatologiju, odjeljenje intenzivne njege i terapije, radi se o teškim povredama, priključene na aparate za veštačku ventilaciju. Druga dva radnika u stabilnom su stanju. Nesreća u Gikilu se dogodila tokom izvođenja radova na razdvajaču sirovog katrana. Zbog eksplozije rezervoara došlo je do ispuštanja amonijačne vode sa primjesama katrana u rijeku Spreču. Uzroci nesreće su još nepoznati. Utvrđuje se dakle i način i uzrok eksplozije samog rezervoara, kako je došlo do same eksplozije, ali se utvrđuje dakle i stepen zagađenja zemljišta, tla i zraka. Sve će se to objediniti dakle u određeni broj izvještaja koji će se proslijediti tužilaštvu. Federalni vodni inspektor je proglasio drugi stepen ugroženosti i angažovao ovlaštenu kompaniju za sprječavanje daljnjeg širenja onečišćenja koje pluta rijekom. Stanovništvu koje koristi vodu iz rijeke Spreče za zalijevanje poljoprivrednih dobara izdato je upozorenje da vodu iz bunara koji su u blizini ne koriste dok se ne utvrdi stepen zagađenja vode. Pretpostavlja se da je 300 metara kubnih amonijačne vode iscurilo iz postrojenja, dok je 70 metara kubnih završilo u rijeci Spreči. Kako ističu u Gikilu, spriječena je veća katastrofa i daljnja eskalacija incidenta. Mi trenutno nismo u situaciji da kažemo tačnu procjenu, ali manja je količina znači amonijačne vode, znači ne katrana, koja je i vani, ajde tako kažemo, iscurila, dok je određena količina zadržana u našim tankvanama. Podsjetimo, tužilaštvo Tuzlanskog kantona je u saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova i nekoliko nadležnih službi i agencija krajem prošle godine formiralo timove i predmete koji se odnose na zagađivače na području Tuzlanskog kantona. Istraga u ovim slučajevima još traje. Nakon Konjica, Tuzle i Mostara u Jajcu bi do kraja godine trebao početi raditi moderni centar u kojemu bi komunalni otpad umjesto zagađenja okoliša konačno postao tržišna roba. Na izgradnju i opremanje centra za upravljanje otpadom lokalna zajednica se odlučila nakon što je propao projekt regionalnog odlagališta za 4 općine Gornjo-Vrbaske regije, te je u ovu svojevrsnu tvrtku do sada uložila više od 1,5 milijuna maraka. Decenijama je odlagalište komunalnog otpada u naselju Kruščica ugrožavalo ne samo okoliš nego i živote ljudi. Tražio se način za njegovo saniranje, ali vjerovalo u projekt regionalne deponije koji je praktično postojao samo na papiru. Prije 2 godine lokalna je zajednica vlastitim sredstvima postojeću deponiju počela prilagođavati novim uvjetima te graditi centar za upravljanje otpadom. Instalacija postrojenja je u toku i očekujemo da vrlo brzo, a najdalje do kraja godine ovo postrojenje i proradi i da počnemo na taj način upravljati otpadom. U prvoj fazi planirano je da se najveći dio od 18.000 metara kubnih komunalnog otpada koliko se na godišnjem nivou prikupi i doveze na ovu deponiju, sortira i proda. No nakon što ova svojevrsna fabrika počne sa radom, planiraju i nova ulaganja. Dodatnom investicijom u narednom periodu ćemo praktično stvoriti uslove da nema otpada, da ga ne deponujemo. Dakle, jedan dio ćemo razdvojiti, poslati, prodati na tržištu. Jedan dio je organski otpad i taj dio potpuno nekorisnog otpada pretvoriti u energent i prodati našim cementarama. Kad bude ova fabrika proradila, u što ne sumnjamo da neće proraditi, činjenica to će biti sirovina koja će biti poluproizvod za neka druga, a drugo ima financijsku, treće bit će tu i zapošljavanje novih ljudi. No uz to kažu, cijena komunalnih usluga u Kraljevskom gradu neće biti povećana otvaranjem fabrike, bit će stvoreni preduvjeti za prikupljanje komunalnog otpada i sa preostalih 20% općine. Tijekom proteklog rata na području Banje Luke izbrisane su mnoge činjenice koje su govorile o multietičnosti ovoga grada. Nazivi ulica, naselja, trgova i škola koja su nosila imena nesrpskog stanovništva odlukom tadašnjih vlasti prestala su postojati. Ni 23 godine nakon prestanka rata ta se situacija nije promijenila. Današnji nazivi većine ulica i naselja nemaju čak nikakvu povijesnu povezanost s ovim gradom. Izbrisana je i većina imena koja su asocirala na razdoblje narodno-oslobodilačke borbe. Od 1993. godine naselje Mejdan dobilo je novi naziv Obilićevo. Histeta su preimenovana u Kočićev vijenac, a najstarije naselje šeheru Srpske Toplice. Od ukupno 473 ulice, 101 nosile bošnjačka imena. Samo je ulica Meše Selimovića ostala nepromijenjena. Banjalučanin Kemal Gunić godinama bori se da se vrate stari nazivi. Pokrenute su bile brojne inicijative, ali bezuspješno. A ove 101 ulica bošnjačka je, nema je ni jedne današnji naziv, što je još najteže što je nama pada povratnicima, a to je Gornji Šeher, Iliđa,
To je stvarno bošnjačko 100% stanovništvo živlo i dan danas tražili smo svi zajedno da se vrati bar nešto naziva mjesta ili ulica. Međutim, sva naša nastojanja su ostala nedorečena i neizvršena. Rođeni Banjalučani smatraju da je grad time izgubio svoj identitet. Jedan od njih je i Mesud Mula Omerović, koji je u to vrijeme bio gradski odbornik i jedan od inicijatora revizije naziva. Prisjeća se da su te odluke donesene pod snažnim pritiskom vlasti. Veliki broj značajnih Banjalučana koji su dali za razvoj grada, pisaca, naučnika, doktora, narodnih heroja, raznih nacija, da nemamo ni jednog naziva ulica koji je neovisan i koji nije opterećen ovim ratnim događanjima u negativnom smislu. Nama je nejasno zašto Banja Luka to dozvoljava. Ja dolazim iz banjalučkog naselja Vrbanja i ulica, centralna ulica u samom naselju nosi ime Rade Radića, četničkog vojvode koji je osuđen. Ne postoji multietničnost. Gradske vlasti od tada do danas nisu bile zainteresovane da uvaže ove zahtjeve. Istorija na ovim prostorima je turbulentna, te su nazivi unazad 100 godina mijenjani više puta, smatra gradonačelnik Banja Luke. Komisija je dosta tvrda u davanju prijedloga da se neko ime ulice da ili da se promijeni. Ja mislim da je možda u ove 2 godine svega jedno 5 ulica dobilo neke od naziva. Pitali smo građane šta misle o povratku prijašnjih naziva ulica. Smatram da treba vratiti stari naziv ulice. Po meni, apsolutno da. Banja Luka ostaje grad novih naziva za svoja stara naselja, koja i danas odišu duhom tradicije ovog grada. Jedino što je primjetno jesu table i putokazi na kojima je vidljiva dvojezičnost. Mladi koji odrastaju u domovima za nezbrinutu djecu po stupanju u punoljetstvo uglavnom su prepušteni sami sebi. Nije im osigurana ni ekonomska ni socijalna potpora. U Mostaru brigu o njima preuzima udruženje Naša djeca kako bi ih pripremilo za život u svijetu odraslih. Ono što Adis u bašti ispred kuće u Vrapčićima ubere, njegova cimerica Đana priprema za ručak za sve ukućane. Danas pravim povratnu čorbu koju smo mi posadile u našoj bašti. Stavi se krompir, paradajz, stavi se patliđani, so biberi vegeta. Kućne poslove ravnopravno obavljaju ako nisu zauzeti na radnom mjestu, u prodavnici odjeće i guest house-u koji su im izvor finansiranja. Stignu se, kažu nam, i odmoriti, a obaveze im ne padaju teško. Pa kako kad, ovako kad nema koordinatora, kad smo sami u kući malo ono, smo koljeni, ali uglavnom se radimo, ne treba nam niko ništa govoriti više puta. Svi se imamo svoje zadatke, radimo svoje zadatke. Od februara ovom kućom upravlja udruženje Naša djeca u sklopu projekta osnaživanja i rada na osposobljavanju omladine koja zbog navršenih 18 godina mora napustiti dom za nezbrinutu djecu. Projekt provode već nekoliko godina. Ovo je naša druga stambena jedinica koja daje podršku navedenoj populaciji. Populaciji omladinaca koja su izostavljena iz svih zakonskih okvira, gdje država nema nikakav okvir ni plan podrške. Nema podrške ni ovom projektu, bar ne sistemske. Udruženje djeluje isključivo zahvaljujući pomoći dobrih ljudi i donatora. Na svu sreću, dobro im ide. Nekoliko štićenika program je već uspješno završilo. Mi razvijamo koncept osnaživanja omladine nalik porodičnom okruženju. Dakle, porodična jedna atmosfera koja daje prije svega toplinu i odiše prijateljstvom, ljubavlju, onim čime su ova omladina tokom odrastanja bili zakinuti. Iz te se ljubavi objašnjavaju i nam javljaju produktivni rezultati. Vidljivi su i u ovoj kući punoj vrijednih i entuzijastičnih omladinaca. 21-godišnji Nadar je tu, na primjer, svega nekoliko mjeseci, a već zna šta želi u budućnosti. Sad mi je trenutno želja da upišem fakultete. Ova organizacija mi traži donatora, nadam se, ako Bog da će mi naći donatora, da upišem fakultet i da ga završim. To mi je želja. Na Olimpijskoj planini Bjelašnici otvoren je festival Javorwood. U planinskom ambijentu izletišta Javorov Do ovaj festival okuplja umjetnike različitih profila iz naše zemlje, regije, Europe i svijeta, a raznovrstan program prilagođen je publici svih generacija. Ljetni umjetnički festivali u okrilju prirode, izvan urbanih zona, sve su popularni. Slave povezanost čovjeka sa prirodom kao i stvaranje umjetnosti u trenutku i interakciji sa publikom. Javorwood, koji se u posljednje 4 godine na Bjelašnici održava prve subote u augustu, zahvaljujući bogatoj ponudi, prirodnim ljepotama i sjajnoj atmosferi, privlači sve više posjetilaca.
Krenulo je kao ideja da se iskoristi ovaj prelijepi prostor izletišta Javorovog dola i da se spoje umjetnici, mladi iz čitavog regiona koji imaju šta da ponude i da nađu svoju publiku. Cijeli kompleks Javorovog dola, udaljen 25 km od Sarajeva, jedna je velika pozornica. Ipak, brojni posjetitelji i izvođači najatraktivnijom lokacijom ocjenjuju kameni amfiteatar kao centralnu festivalsku binu te prostor uz Vještačko jezero. To je spoj stvarno prirode, dobre muzike, dobre zabave, mnogo umjetnika koji su željni da pokažu svoj rad, a negdje drugo nemaju priliku. Lijepo je, čist je zrak, planina, uvijek je lijepo doći na planinu, pogotovo kad je neki ovako lijep povod. Došli smo ovdje da radimo skulpturu od 5 metara, inače se bavimo skulpturama i instalacijama u prostoru. Osim uživanja u različitim vrstama umjetnosti, Javorovod publici nudi jedinstvenu priliku za odmor i rekreaciju, šetnje planinskim stazama, obilazak pećine Klokotnice, opuštanje uz jezero ili zabava u Motorik parku samo su dio atraktivne ponude ovog festivala. Ibro Basarić i ove je godine srušio Guinnessov svjetski rekord u vožnji bicikla na zadnjem točku u Čapljini. Stazu od 100 metara prešao je za 10,63 sekunde, što je bolje od starog rekorda koji je iznosio 10,89. Basarić je rekao da je današnji zadatak bio mnogo teži od prošlogodišnjega, kada je oborio svjetski rekord u Mostaru. Toliko u Dnevniku. U nastavku pogledajte sportske aktualnosti. Hvala što ste bili s nama. Ugodan ostatak večera.